Gdje ti je oko? Gdje ti je oko? Oko, gdje je drugo oko? Uho, gdje su zubi? Gdje su zubi? Gdje da vidi baba, gdje ste zubi? Gdje su zubi, zubi? A gdje ti je jezik? Gdje je jezik? Gdje je uho? Gdje je oko? Oko, gdje je nos? Eto i nos. Gdje je zubi? Eno i zubi, eto vidite gdje su zubi. A gdje je uho? A, eno i uho. A gdje je nosić? A gdje je zubi? A gdje je jezik? Jel tako? Gdje su zubići? Ovako, dede, ovdje, ovako. A, ja je zubi. Gdje tako? A jezik? Ovako. Gdje ti je jezik? Gdje da vidi, baba, gdje? Ovako. A gdje su zubi, ovako? Gdje su zubi? Gdje, gdje pokaži zube? E, gdje zubiće pokaži, vidi. Ej, nemoj dirat mobitel. Gdje ste zubići? Gdje da vidim? Ovako? Ovako? A, ja joj zubi, djeco. A gdje je jezik? Gdje je jezik? Čite da vidi, baba. Gdje su zubi? Vidi, gdje su zubi? Zubi, vidite, djeca zubića kod mjelini. Ovako. A gdje je jezik? Ovako, gdje? Vidi jezik ovako, vidi, vidi, nemoj dirat mobitel. De ovako. Hajde, de. Pila, pila, pila. Pile, pile, pile. De, hajde reci. De. Hajde reci. Pile, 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 pile. Hajde ovako. Nemoj dirat mobitel.